Evo, pozdrav svima i dobrodošli na novo predavanje u okviru Odjela za rani jezični razvoj. Vrijeme nam doista nije bajno, ali dobro predavanje nam može i popraviti dan. Danas je s nama Katarina Aladrović-Slovaček, izvanredna profesorica na katedri za hrvatski jezik i književnost, scensku i medijsku kulturu Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. I prije nego dam riječ predavačici, dozvolite mi da ih ja nekoliko kažem o njoj. Katarina Aladrović-Slovaček rođena je u Požegi. 2004. godine diplomirala je kroatistiku i sociologiju na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Od 2007. godine zaposlena je kao znanstvena novakinja na projektu Razvoj komunikacijske kompetencije u ranome diskursu hrvatskog jezika pod voditeljstvom profesorice Dunje Pavličević-Franić na Učiteljskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, gdje je magistrirala 2008. godine. 2012. godine na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu brani doktorsku dizertaciju. Danas je izvanredna profesorica te sudjeluje u izvođenju kolegija Hrvatski jezik, Hrvatski standardni jezik 1 i 2, Komunikacijska gramatika, Međukulturalnost u obrazovanju, a u nastavu je uvela kolegije Jezične igre i učenje hrvatskog jezika, Razlikovna gramatika te govorne vještine učitelja i odgojitelja. U svome znanstvenom radu bavi se primijenjenom lingvistikom i ranim jezičnim razvojem. Aktivno je sudjelovala na više od 80 znanstvenih skupova u zemlji i inozemstvu, te je više puta bila na kraćim studijskim boravcima, primjerice u Njemačkoj, Velikoj Britaniji i Belgiji. Objavila je 70 znanstvenih i stručnih radova, te uredila nekoliko knjiga i zbirki pjesama, priručnik i znanstvenu monografiju. Bila je članicom nekoliko domaćih i inozemnih projekata, a danas je kao suradnica uključena u 2 Erasmus Plus projekta, Horizon projekt i projekt Hrvatske zaklade za znanost. Aktivno djeluje u zajednici, primjerice u udruzi za promicanje kvalitetnog učenja Logos, te udruzi Zajednica, stručnost i multidisciplinarnost. Također radi na razvoju komunikacijske kompetencije u ovladavanju hrvatskim standardnim jezikom kod odraslih govornika, te se bavi jezičnom analizom govora polaznika i njihovom korekcijom. Redovito se nastavno i znanstveno usavršava polazeći seminare i radionice u Republici Hrvatskoj i u inozemstvu. Izvanredna profesorica Aladrović-Slovaček danas će nam govoriti o rječniku djece predškolske i mlađe školske dobi, a nakon predavanja ćemo imati priliku postaviti pitanja. Puno hvala Ani na ovim lijepim riječima, a i hvala vama svima koji ste došli danas poslušati ovo predavanje. Budući da dolazim s Učiteljskog fakulteta, ja ću se nekako više bazirati na primjenu, odnosno da vam pokažem koji su rezultati istraživanja vezani uz ovu temu, a možda manje baš na samu teoriju. Pa što je uopće povod ovoj temi? Znamo da je rječnik jedan od najdinamičnijih procesa i da zapravo se razvija cijeli život. I vezano uz to, ja sam se pokušala nekako fokusirati na ovaj jezik djece rane predškolske dobi, ali i djece mlađe školske dobi. Inspirirana time što imamo nekolicinu radova, nije da nemamo, posebno u nekih zadnjih 5 do 10 godina. Međutim, još uvijek zapravo nemamo kompletiran osobito ovaj rani i jezični razvoj. Pa onda nekako na ovu temu gledam iz dvije perspektive. Jedna je ova znanstvena, a druga je ona roditeljska, gdje zapravo svakodnevno pratim svoju djecu u tom jezičnom razvoju i nekako promatram što se to s rječnikom događa danas. Ovo predavanje nekako je povezano i sa projektom koji sam provodila u suradnji sa školama i vrtićima, čije ću rezultate vam i predstaviti, a riječ je o projektu jezični i izvanjezični čimbenici, ovladavanje rječnikom kod djece mlađe školske dobi. Ovdje sam stavila nekoliko pitanja, mislim to nisu jedina pitanja, ali su možda neka početna pitanja. Kako uopće procijeniti znanje rječnika, što uopće uključuje rječničku kompetenciju, koji su sve čimbenici usvajanja rječnika, povezujući to s čimbenicima usvajanja jezika. Međutim, ono što nekako mene, rekla bih, više muči, ali i znanstveno potiče, to kako, ako mi tu cijelu situaciju otprilike i znamo, kako onda
što se događa danas, odnosno kako djeci bogatiti rječnik, osobito u školskoj dobi kada znamo kakva je neka realna situacija, kako i pokazuju sama istraživanja. I što sve, odnosno koji sve čimbenici na taj cijeli proces utječu. Ovdje sam malo izdvojila dakle, sam proces ovladavanja jezikom koji uključuje i usvajanje koje je spontani proces i učenje s kojim dijete započinje zapravo kada se uključuje u institucionalni proces učenja, to je kad kreće u prvi razred osnovne škole. Onda zapravo to su neki kriteriji koji su dosta slični za većinu jezika. Ovdje ih dakle, primjenjujemo na primjeru materinskog hrvatskog jezika. Dakle, primjerice djevojčice uglavnom brže progovaraju od dječaka. Ja tu sad imam jako jedan zanimljiv primjer koji promatram, a to su moja djeca koja imaju 3,5 godine, koji su blizanci, djevojčica i dječak, i koji baš potvrđuju tu hipotezu kako djevojčice progovaraju brže i kako im je rječnik bogatiji u toj ranoj dobi. Potom je o broju djece u obitelji, gdje još uvijek je ona pretpostavka dakle, da što je dijete ima veći okolinu koja više komunicira s tim, a veći broj članova uključuje upravo to, da zapravo i nekako brže, odnosno pokazuje bolje jezične kompetencije. Još su tu neki izvanjezični čimbenici koji su meni zanimljivi, a to je primjerice redoslijed djece u obitelji, pa pitanje onog drugog djeteta koje psiholozi stavljaju kao ne problematično, ali mogućnosti dakle, nekakvih odstupanja, odnos ukućana prema djetetu, vrstama obiteljskog života, jezična okolina koju sam već spomenula, društveni položaj roditelja. To su sve neke pretpostavke, ja ću ih malo komentirati i kroz same rezultate i naravno o strukturi jezika kojem je dijete izloženo, a ovdje, kako sam rekla, govorimo naravno o hrvatskom jeziku. Da bi uopće došla do ove teme, ja bih s vama željela podijeliti neka svoja promišljanja koja su zapravo nastala na nizu različitih segmentarnih istraživanja. Pa tako je jedno koje je provedeno pokazalo da zapravo djeca kad dođu u prvi razred, odnosno kada se nalaze u predškoli, ispričavam se, prije nego što krenu u prvi razred ili netom što krenu u prvi razred, uglavnom bez poteškoća pišu svoje ime i prezime. Budući da ja radim baš na fakultetu gdje pripremam i odgojitelje i učitelje za taj budući rad, već kod nas na fakultetu postoje različita mišljenja što djeca trebaju točno raditi u vrtiću, a što trebaju raditi u školi i je li zapravo potrebno da dijete kada krene u prvi razred ovo zna. Neka djeca, naravno vjerojatno ona darovita, već pišu u toj dobi čak i cijele rečenice, misli se dakle na rečenice od 2 ili 3 riječi. Međutim, jednako tako, možda neke kolegice to mogu i bolje potvrditi od mene, sve veći broj djece imenom i jezične teškoće, različite tipove jezičnih teškoća, pa je u medijima, vjerojatno ste i nedavno čuli, počelo se čak o tome pisati u smislu da sve veći broj djece ima odgodu upisa u školu upravo zbog svih tih zapravo parametara. Ono što sigurno predstavlja veliku poteškoću, a ima utjecaj na sve ovo o čemu govorimo, jest vrijeme koje djeca dnevno provode pred ekranima. Istraživanje koje je napravljeno 2020. Dakle, dosta ozbiljno istraživanje napravljeno dakle, u Republici Hrvatskoj vezano uz to pokazuje da djeca, dakle, te predškolske i raneškolske dobi dnevno provedu za ekranima 2 do 3 sata. Riječ je o predpandemijskom istraživanju, što znači da se situacija sigurno promijenila i to rekli smo na gore. A ono što isto tako ovdje isto stoji, da je vikendom taj broj sati i veći. Kako sam to nekako testirala na različite načine, onda sam u nekom trenutku pitala studente, pa ajde vi meni recite koliko vi dnevno vremena provodite, i onda su oni rekli iskreno, naravno oni kažu da čitaju i nešto za fakultet i tako dalje, da dnevno provode neki čak i 8 sati, što je zaista strašno puno. Ono što je isto tako zanimljivo, da na kraju ću se osvrnuti možda malo detaljnije na to, ali sve veći broj djece već u ranom razdoblju je izložen ranom učenju stranog jezika. Čak u vrtićima postoje
verificirani programi gdje djeca svakodnevno otprilike oko 2 sata uče na jedan primjeren način strani jezik, što s jedne strane opet imamo djecu koja su recimo jezično kompetentni, a čim su izloženi na drugome jeziku, oni su u materinskom jeziku kompetentni, a s druge strane imaju ovaj velik broj jezičnih poteškoća. Koliko mediji utječu, reći ću još malo kasnije. Ono što mi još vidimo, a svi to možemo primijetiti, je ta neka funkcionalna nepismenost koja se nalazi svugdje oko nas. Ja sam ovdje razmišljala danas pa sam stavila ovaj zakon o jeziku jer ga sad sve više se o njemu govori, pa je pitanje hoće li stvar ostati ista i primjenom toga zakona, to ćemo tek vidjeti. Ali ono što u ranoj školskoj dobi vidimo, da djeca ne vole školu, da djeca ne vole hrvatski jezik kao nastavni predmet i to se sve nekako preljeva jedno u drugo i onda nekako možda na kraju ne treba niti čuditi ponekad i ta takozvana funkcionalna nepismenost. Zašto oni ne vole hrvatski? Previše se piše, mora se čitati lektira. I o lektiri i o rječniku lektire isto bi se dalo svašta reći. Evo najsvježiji primjer moga djeteta koji ide u 3. razred i koje je trebalo pročitati sve u redu, izvolite. Bijelog jelena i ja sam ga čitala zajedno s njim i postavila sam sama sebi nekoliko puta upitnik je li zaista to dijelo primjereno za dijete 3. razreda. Može li dijete 3. razreda zavoljeti čitanje kada mu je jedno od prvih dijela s kojim se susreće bijeli jelen? Ja vjerujem da moje kolegice s fakulteta koje se bave književnošću se ne bi složile i često smo u različitim diskusijama oko toga, ali kad govorimo o jeziku, o razumijevanju i o tome da dijete treba zavoljeti, zapravo je to pitanje, ja mislim, naprosto se nameće. Naravno i rezultati standardiziranih testova čitalačke pismenosti i PISA i PIRLS-a pokazuju nam zapravo da se situacija ne mijenja, dakle da nemamo značajno bolje niti značajno lošije rezultate kroz vrijeme, ali da puno ovih faktora koje sam ranije spomenula utječu i čak, zanimljivo je vidjeti ovo da PIRLS rezultati koji se provode s djecom u 4. razredu osnovne škole pokazuju da su naši učenici recimo bolji od prosjeka zemalja koje su uključene u to istraživanje, međutim na PISA je situacija drugačija, dakle tamo imaju značajno lošije rezultate. Zanimljivo je gledati da je riječ o učenicima 10-godišnjacima, dakle u PIRLS-u koji su 4. razred i 15-godišnjacima, odnosno oni su 1. razred srednje škole PISA. Dakle, tu vidimo možda i nekakav problem u samome sustavu, načinu poučavanja i sl. To je nekako meni, ne mogu se maknuti od toga, vjerojatno i zato što radim na tom fakultetu na kojem radim. Naravno, kad govorimo o rječniku, taj velik utjecaj medija utječe na nekako promjene koje se događaju u samim utjecaju različitih jezika na govor naših osnovnoškolaca, ali naravno i na posljedice u govorenju u smislu da se sve teže strukturira rečenica, da se sve teže nešto opisuje. Dakle, da evo studenti, ja to često moram reći, naši studenti će biti budući učitelji, oni se već teško nose sa takvim zadacima, a oni će sutra ući u razred i poticati drugu djecu. Dakle, to je nešto što mislim da je čak i sustavni problem. Ima tu naravno još puno faktora, ali evo, ovo su neki. Spomenula sam istraživanje vezano uz medije i tu količinu vremena koju djeca provode pred ekranima. Dosta se o tome govori, nisam sigurna koliko se čini i koliko nalazimo načine da se tome zapravo nekako da znamo odgovoriti na pravilan način, ali ovo sam ostavila samo zato da bih podijelila s vama ovaj statistički podatak. Mislim, znamo da je statistika često moguće i manipulirati s njom, ali evo, u hrvatskim kućanstvima dakle, je 2,56 mobitela, odnosno gotovo svako dijete, ako je prosječno oko 4 člana,
mislim, nema svoj uređaj, ali možda ima neki uređaj na kojemu može pratiti različite sadržaje. Dakle, sama nastava hrvatskog jezika je prema novom kurikulu usmjerena na, dakle, domene jezik i komunikacija, usmjerena je na razvoj ovih 4 jezičnih djelatnosti i rječnik je nešto što prožima zapravo njih sve i on se nekako proteže kroz sve. Ono što mi nemamo jest ta neka strategija, odnosno način kako rječnik poučavati, kako specifično rječnik poticati. Pa sad malo prvo zapravo ovo su bila promišljanja, pa sad zapravo dolazim do teorijskog uvoda. Kada govorimo o leksičkom razvoju, onda postoje, dakle, radovi na različit način govore, a zapravo je riječ o punoznačnim vrstama riječi koje se prve pojavljuju u dječjem govoru. I ono što je zanimljivo, dakle, to su ovi podaci koji su zapravo samo procjene koliko dijete ima riječi u svom mentalnom leksikonu. Kad se, dakle, stvori neka baza materinskog jezika, dakle, oko 3. godine to je 1000 riječi, pa vidimo kako taj broj zapravo jako raste i otprilike kada krene u školu on je oko 10.000 riječi. U tom razdoblju naravno imamo jako puno neologizama, oni su specifični za to razdoblje, zapravo prikrivaju sve ove neka neznanja i nepoznavanja jezika. To su, dakle, oni su na različitim jezičnim razinama, ovdje navodim samo neke, jer zapravo dijete ne poznaje tipa žena konja, svakako kobila je vrlo daleka, konjica je nešto, ili konjanica je nešto što je njima bliže. Ono što djeca koriste isto u tom razdoblju su ti komunikati, to su riječi koje zapravo oni koriste jedno njihovo značenje, a druga tek kroz vrijeme zapravo uče. Ja sam ovdje stavila neke primjere, oni su mi zapravo najzanimljiviji samo zato što su dakle, na različitim su jezičnim razinama. I htjela sam pokazati, u nekom trenutku, kada sam ovo istraživala, sam primijetila kod vlastite djece puno riječi koje nisam očekivala s obzirom na ono što sam čitala u literaturi. Budući sam sa svojom profesoricom Pavličević uvijek bila u razgovoru o njezinim istraživanjima i nekako uvijek bio fokus engleski je taj koji jako utječe na rani jezični razvoj, osobito dakle, na jezike poput hrvatskog koji je mali jezik. A onda odjednom ja kod vlastite djece primjećujem primjerice makaze, pa onda ne znam, niz primjera kojih ću se sada i sjetiti, ali zapravo hoću reći, u razgovoru s kolegicama shvatili smo da zapravo današnje generacije, budući da prate jako puno youtubera i prate medijske sadržaje koje dolaze iz šire regije, ajmo tako reći, u svom rječniku imaju jako puno srbizama, a da toga uopće nisu zapravo svjesni. Tako sam ja kod svog vlastitog djeteta, ja sam štokavka i mi imamo neke riječi za koje ja sigurno znam koje u aktivnom govoru govorimo. Dakle, makaze to sigurno više nisu, to je možda riječ koja je upotrebljavala primjerice moja baka. Dakle, da moje dijete kaže daj mi makaze ili naduvaj mi balon ili idem da se igram. Dakle, naprosto to su cijele konstrukcije koje su preuzete iz medijskih sadržaja. Odličan crtani film Braća Kret koji bih preporučila svakom djetetu rane dobi ima samo nekoliko sinkronizacija na hrvatski jezik. Većina sinkronizacija, kažem izvrstan crtani, je na srpskom jeziku. Dakle, zanimljivo je da djeca brzo dođu do tih sadržaja, a djeca osnovne školske dobi ne prate toliko crtane filmove, dakle kod njih su više prisutni ovi youtuberi. Tako da se i u tom smislu zapravo taj proces ovladavanja rječnikom mijenja, odnosno pod različitim je utjecajima. Ovdje vidite i neke primjere, naravno engleski još uvijek djeluje, nije da je prestao djelovati, ali zanimljivo koliko zapravo sad ovi drugi jezici, odnosno jezik, imaju utjecaja. Nevjerojatno zapravo koliko taj rječnik djeca, dakle godišnje, koliko riječi usvoje novih. Dakle, pa postoje istraživanja koje kažu 500 do 1000 novih riječi i ono što je bitno, da bi ta riječ naravno bila usvojena,
treba usvojiti i kako se ona piše, i kako se ona izgovara, i koje su njezina gramatička obilježja, dakle kad govorimo o školskoj dobi, ali naravno i koja je njezina uporaba. To je vrlo česta pogreška recimo u pisanim radovima djece osnovnoškolske dobi, kada oni neku riječ nauče, ali zapravo kontekstualno je možda niti ne znaju uvijek staviti, odnosno dobar kontekst, odnosno primijeniti. Budući da u stranim jezicima postoji, dakle, da neka riječ da bi postala dio aktivnog leksikona treba se ponoviti 7 do 10 puta. Vrlo je to slično i s materinskim jezikom, te kad se ponovi u različitim kontekstima, onda zapravo postaje i dio aktivnog rječnika. Već sam navela što sve izvan jezično utječe. Dakle, isto tako ne treba zaboraviti ni hrvatski pravopis koji je iznimno zahtjevan, pa svakako i kako se riječ piše, koliko glasova, dakle koliko posjeduje recimo palata u sebi, odnosno glasova s dijakritičkim znakovima, sve će to utjecati na to koliko će ta riječ biti čestotna na kraju u dječjemu rječniku. Ovdje sam dodala još neke čimbenike, kao što je recimo navike čitanja. Ovdje mislim na to koliko roditelji zapravo, jer PISA i PIRLS istraživanja su pokazala da djeca čiji roditelji čitaju češće su i jednako tako i oni čitači, odnosno djeca koja su okružena knjigama. Tako da je to isto jako važno, dakle koliko roditelji čitaju djeci, na kraju krajeva koliko sami čitaju, ali koliko su ta djeca izložena odlascima u knjižnicu i sl. Učenje drugog jezika sam već malo rekla, ali i institucijski odgoj, odnosno PIRLS je pokazao da djeca koja su bila minimalno 3 godine uključena u vrtićki program pokazala su primjerice značajno bolje čitalačke kompetencije u odnosu na drugu djecu. Ovdje dolazimo do, dakle, kako se rječnik usvaja, odnosno jednog od važnih polazišta, a to je čitanje. Dakle, čitanje je najbolji način na koji djeca usvajaju nove riječi i zasigurno je jako važno isto tako kakav je to tekst. Ja sam već danas spomenula Bijelog jelena jer mi je to najsvježiji primjer, ali imam još neke primjere jer sam primjerice s kolegicom Cvikić radila analize lektornih dijela da mi vidimo u čemu je problem i zašto djeca danas ne žele čitati Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, primjerice kao što smo ga možda željele moje generacije ili neke starije i nešto mlađe generacije. I onda smo mi išli taj roman analizirati u riječičkom smislu. I što smo mi dobile? To je stvarno meni baš bilo otkriće tada. Dakle, prosječna rečenica u romanu Čudnovate zgode Šegrta Hlapića je 14,5 riječi. Većina rečenica počinje veznikom jer, odnosno to su zavisno složene rečenice, što automatski, dakle takva struktura rečenice, utječe na samorazumijevanje, odnosno omete razumijevanje. Šegrt Hlapić obiluje, kao što znate, glagolima koji su uglavnom u aoristu i imperfektu i s riječima koje bismo mogli nazvati prilično arhaičnima. Volim primjer košarača, s obzirom da sam i sama iz Slavonije i odrasla sam tamo. Dakle, košarači nisu postojali niti u mome djetinjstvu. Evo, danas razgovaram sa studentima i oni, dakle, leksikološka tema, uzgred rečeno samo, ali to je to. Dakle, kako nazivamo ono što ostane kada klijep kukuruza, kada maknemo zrna. Sad svatko vjerojatno ima neku svoju dijalektalnu riječ. I na kraju, što ispadne, da moji studenti ne znaju što ostane, niti na svome dijalektu, jer oni se ne susreću više s klijepom kukuruza. I oni to nisu imali prilike naučiti. I ja tu sad vidim, aha, dobro, to je i meni jedno učenje, jer većina njih zapravo dolazi iz većih sredina, pa čak i ako dolaze sa sela, rijetko tko na selu uzgaja kukuruz ili hrani životinje. Tako da je ta priča s rječnikom zaista zanimljiva. To je, dakle, navela sam primjer Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, navela sam Bijelog jelena, vjerojatno bi i vama koji primjer pao na pamet, pa i većina drugih dijela priče iz Amine Ivane Brlić-Mažuranić iznimno zahtjevne za djecu, dakle, dobi koje su zapravo primjerene.
Naravno, što se tiče čitanja, ono što sam ovdje htjela zapravo zabilježiti je da bi dijete razumjelo tekst, treba biti 90 do 95% riječi poznato. Budući da dio ovog projekta provodim u osnovnoj školi, nekoliko osnovnih škola, jedna mi je jako bliza i dosta s učiteljicama sam u dijalogu da vidim kako ide sam projekt. I onda mi je učiteljica došla i rekla, gledajte, mi smo danas imali glazbeni, znate, učili smo gudačke instrumente, jer vi vjerujete da je samo jedno dijete u razredu znalo što je gudalo. Dakle, možda ponekad mi podrazumijevamo, djeca su zaista izložena medijima o kojima sam malo čas govorila i puno više informacija imaju nego što, ne znam, su generacije prije imale, ali zapravo je pitanje koliko mi podrazumijevamo da oni to sve znaju ili su usvojili, a koliko je zapravo to usvojeno. Čitanje s razumijevanjem je jedna od najlošije ocjene djece, uglavnom od 1. do 4. razreda, odnosno najveće poteškoće jesu upravo u tom čitanju s razumijevanjem. Sad, koliko je važno to čitanje u ranoj dobi, dakle gdje roditelji zapravo i odgojitelji čitaju djeci, tu zapravo samo stavljamo poveznicu sa istraživanjima koje sam spomenula, vezani su uz čitalačku pismenost, a to je da dijete koje je u ranoj dobi kojemu se čita, da je to jako važno za fonemsku osviještenost, pa onda možemo se prisjetiti onog upisa u školu, odnosno glasovne analize i sinteze, odnosno pripremljenosti, da je to dijete sigurno, dakle, rječnik mu se bogati odmah od početka, nekako uči i usvaja, dakle, neposredno taj ritam jezika kojemu je izloženo i pokazuje se da takva djeca kasnije imaju i nekako akademski uspjeh bolji, odnosno pokazuje se ta neka povezanost. Međutim, jako puno slikovnica koje imamo na tržištu imaju neodgovarajući rječnik, odnosno problematičan ponekad rječnik ili on nije u skladu s dobi djeteta kojemu je namijenjen. Ovdje sam izdvojila nekoliko primjera, možda da dođem do toga, pa ću se, možda sam, mislila sam to reći, ali nema veze, doći ću i do toga. Ovo mi je zanimljiv podatak, dakle da 6 slikovnica od 70 koje su analizirane ima odgovarajući rječnik, dakle to je ta poteškoća. Motivacija je ono što je jako važno, mislim da sam o njoj već dosta rekla i da zapravo baš u PISA istraživanju učenici navode, odnosno bolje rezultate pokazuju oni učenici kojima su učitelji bili, dakle, oni koji su im bili motivacijski faktor, oni koji su ih poticali, oni koji su im bili uzor, oni kod kojih su vidjeli da i oni čitaju, koji su ih poticali da, recimo, raspravljaju, da kažu, da iznesu svoje mišljenje. Na kraju su oni, dakle, postigli i bolje rezultate. Ono što sam htjela povezati sa svim ovim jest i samo pisanje, a to je recimo ovo istraživanje koje sam radila s kolegicom Cvikić, gdje smo zapravo htjeli vidjeti koliko se djeca u svojim opisima koriste pridjevima. I ono što je zanimljivo i na što se može svesti ovo istraživanje jest da je djeci sve dobro i lijepo. Da je ta širina pridjeva koju mi njih potičemo, recimo čitanjem bajki, u tom nekom produktivnom smislu, dakle kada oni trebaju nešto napisati, zapravo na vrlo nekoj niskoj razini. Ovdje je riječ o opisima i vidite da je jako zanimljivo, mi smo čak i neke brojeve i priloge ovdje davali smo im ovu pridjevsku ulogu, samo zato da dobijemo što veći broj, dakle, onih riječi koje će zapravo biti ključne za sam opis. I vidite da su to neke riječi koje su vrlo frekventne, dakle ništa, nikakve one neke širine. I to uvijek kad sa studentima idem provjeriti, zapravo vidim da je stvar nekako ostala ista. I sada bih vam predstavila istraživanja koja sam radila, koja su vezana za ovu temu. Prvo istraživanje je vezano uz analizu slikovnica i rječnika slikovnica.
One su odabrane tako što je uzeta lista dobrih knjiga za djecu. Ovo je lista iz 2020. godine. Ja sam analizirala 8, međutim dobila sam veliko raspršenje pa sam onda za potrebe ovog predavanja izdvojila 3 koje su recimo slične po broju riječi i svojoj složenosti, pa ih možete vidjeti. Dakle, to su ove 3. Riječ je o različitim slikovnicama, dakle tematski različitima. Primjerice ova druga, kad je ljuta, macu boli trbuh, riječ je o problemskim slikovnicama gdje imate cijeli niz slikovnica na različite teme. I ovdje ono što bih htjela naglasiti, evo sam taj broj rečenica, odnosno broj riječi u rečenici, dakle gdje te su sve slikovnice zapravo namijenjene djeci, recimo starije vrtićke dobi. I vidite da je tu zapravo, da su rečenice vrlo duge i baš zbog toga često neprohodne. I to je ono što stvara poteškoće u razumijevanju. Dakle, dosta velik udio odnosno niskofrekventnih riječi. Ovdje ih možete vidjeti klasificirane u ove 3 kategorije, dakle imenice, glagoli i pridjevi. Naravno, ne govorim ja ovo u smislu da mislim da treba sve pojednostaviti, ali definitivno treba voditi računa da 90 do 95% riječi djeci treba biti poznato da bi oni razumjeli cijeli tekst. Evo, tu možete vidjeti recimo dvoglasje, zanimljiva imenica ili ne znam, orijentirati se, dakle kada govorimo o djetetu dakle rane, odnosno predškolske dobi, i evo zanimljivih pridjeva, primjerice dizajnerski ili geometrijski u toj dobi, s tim da je ono što je meni zanimljivo, evo nedavno sam zapisala to kao primjer gdje dijete upotrebljava sopstven kao prizjev. Evo, to je taj utjecaj jezika. Ovo su veznici, čisto kako bi se pokazalo koje vrste rečenica su zastupljene. Ali da budem u vremenu, ja ću nastaviti dalje. Dakle, drugo istraživanje je uključilo djecu predškolske dobi. I sad, željeli smo vidjeti kako utjecati na rječnik, odnosno kako obogatiti rječnik, pa smo uzeli metodu dijaloškog čitanja koja se radila kroz 2 zapravo tjedna. Radila se na temelju slikovnice Sretna kućica koja je 2014. godine dobila nagradu Ovca u kutiji. I sad ću vam pokazati kako je to rađeno. Zapravo smo željeli vidjeti hoće li dijaloško čitanje pri pomoći razumijevanju riječi. To je ta slikovnica. Ovdje su izdvojene neke riječi na koje smo se mi fokusirali, kao primjerice tvornica, sajam, sklonište, bunar, pridjevi, vidite, znatiželjan, raskošan, osamljen, pa recimo unutarnja stanja, dakle hoće li znati što znači radoznao, što osamljen i tako dalje. Ovako je izgledalo to dijaloško čitanje, dakle razrađena je slikovnica gdje je učiteljica imala predviđena pitanja koja je postavljala i na taj način je komunicirala s učenicima. Kako bi zapravo oni razumjeli značenja ovih riječi na koje smo se mi fokusirali. Naravno, neki su ih znali, neki nisu, ali ideja bila da ih svi nauče. I onda smo poslije radili test i pokazalo se zapravo da su djeca u većini riječi postigla bolje rezultate nakon što je provedeno dijaloško čitanje, što znači da ono definitivno ima smisla. Negdje su rezultati značajni, negdje nisu. I ovdje možete vidjeti, sad ne bih se možda na tome zadržavala, ali zanimljivo je da su u nekim riječima djeca obrazovanih roditelja bila bolje, jer smo uzeli te kategorije u obzir, da su djevojčice imale u nekim kategorijama bolje rezultate. Ova djeca koja su barem 3 godine uključena u vrtić, što smo rekli da se pokazuje kao bitna stavka, i učenje onih koji su bili uključeni u učenje stranoga jezika. I sada možda ono što je nekako, meni su rezultati najzanimljiviji, ali ovo istraživanje koje se nastavlja, ja vjerujem da će ono zaista doprinijeti cijeloj ovoj priči. A to je primjena jednog programa koji smo mi nazvali Mašta stvaraonica. Riječ je zapravo
o pričama koje ću pojasniti zašto. Sad smo htjeli djelovati dakle, na rječnik u različitim smjerovima i na poticanje čitanja, na rječnik, ali i govorenja. Dakle, pa smo uveli i neke aktivnosti koje su poticale govorenje. Recimo, primjećeno je da djeca osnovne školske dobi imaju puno poštapalica, primjerice a, znači i tako dalje. Mislim, to je i za odrasle govornike, da su rečenice krnje, to sam već malo sve govorila, da izostaju čarobne riječi, da je puno skraćenica, to vjerojatno i sami vidite kod svih dobnih skupina danas. Sad, zašto Mašta stvaraonica? Mašta stvaraonica sadrži 16 priča u koje su umetnute dramske aktivnosti koje potiču djecu na govorenje, umetnuti su glazbeni elementi, to je dosta zanimljivo jer dakle, neke dijelove djeca pjevaju ili kao pjesmicu ili izgovaraju kao brojalicu. I umetnute su jezične igre da bi se zapravo poticao rječnik. Ja ću vam sada pokazati dio rezultata jednog drugog razreda koje zapravo imam uglavnom gotove. Međutim, ovo istraživanje koje je obuhvatilo 200 učenika provodi se u Zagrebu u 2 škole i u Požegi u 1 školi. Pa sad krenimo na rezultate. Ovo su neki ukupni rezultati, pa samo sam htjela ovdje istaknuti nešto. Recimo, dakle 23 učenika, naravno ne možemo mi ništa generalizirati na tome, ali kažem, vidjet ćemo što će pokazati cijeli program. Ocjene s hrvatskog jezika u 2. razredu, prosjek 4,7. Koliko voliš hrvatski, prosjek uglavnom 3,5. Ono što je zanimljivo, dakle, ispitivali smo rječničko znanje prije i poslije provedbe programa. Ispitivali smo semantičku tečnost u 3 kategorije, nabrajanje životinja, dijelova tijela i osjećaja. Ovdje vidite za životinje, recimo djeca nabrajaju od 4 do 23, dijelova tijela isto tako od 4 do 19, osjećaja od niti jednoga do maksimalno 9. I gledali smo isto tako ovaj utjecaj broja djece u obitelji, odnosno imanje braće i sestara. Prvi test koji sam čisto išla provjeriti da vidim je se situacija promijenila jer sam to istraživala za svoj doktorski rad, a to je da vidim test s jedne strane lingvističke kompetencije u smislu poznavanja teorije jezika i komunikacijska kompetencija u smislu poznavanja uporabne razine znanja jezičnoga. I evo, razlika nije značajna, mada ovi grafikoni mi to pokazuju malo mislim ne drugačije, nego čini se kao da je značajna, ona nije značajna, ali su djeca, evo 2. razred, opet bolja u poznavanju teorije jezika. Odnosno, oni znaju, primjerice, da se imena naseljenih mjesta pišu velikim početnim slovom sve riječi, osim pa oni kažu i, od, u i tako dalje. Ali kad to treba napisati, onda redovito pitanje da ne napišu, iako je jedna riječ, da li prvo slovo napišu velikim slovom. To je ta komunikacijska razina. I sada vidimo što nam je donijela ova Mašta stvaraonica. Pa evo, pokazalo se zapravo da smo dobili bolje rezultate, čak su oni značajni, dakle na testu rječnika. Isto tako i u semantičkoj tečnosti, što se tiče životinja i što se tiče dijelova tijela, što se tiče osjećaja, razlika nije statistički značajna prije i nakon provedbe toga programa. Nisam naglasila, Mašta stvaraonica ima dakle, 16 priča, ali je ovo istraživanje rađeno kroz 3 mjeseca i upotrebljeno je samo 5 priča. Meni je bilo zanimljivo pa sam ovdje izdvojila neke životinje koje su mi djeca navodila. Evo recimo ova crna slavonska svinja, dakle u Zagrebu je dijete, nije u Slavoniji. Pa ne znam, moljac, crvena panda i zanimljivo je način kako ih oni nabrajaju. Prvo nabrajaju kućne ljubimce, onda idu dalje prema zoološki vrt i onda neke koje eventualno još dolaze u obzir, a dijelovi tijela, i onda sam shvatila kako je ta Mašta stvaraonica zapravo dobra stvar, idu vam glava, ramena,
koljena, stopala. To je ona pjesmica koju djeca uče u ranoj dobi i zapravo na isti način oni kad nabrajaju uglavnom idu tim redoslijedom. Ovdje samo kratko, već sam pokazivala slično, dakle, nakon što su napravili i test rječnika i sve ovo što sam navela, oni su opisali jedan pisani rad na temelju slikopriče i tu smo zapravo željeli vidjeti kakav je taj njihov produktivni rječnik. Tu se pokazalo da su im glagoli ti koji nose tu cijelu priču, odnosno radnju. Riječi su, baš je zapravo zanimljivo da su se nekako koncentrirali oko tih ključnih riječi, što je nekako i očekivano i to su zapravo to što prikazuje sama slikopriča i ovdje vidite koje su njihove najfrekventnije kolokacije. Dakle, nismo dobili tu neku širinu, pretpostavljam da je ograničenje i sama činjenica da su to radili prema slikopriči. Ali u razgovoru s učiteljicama došla sam do jednog poražavajućeg rezultata, a to je da ona kaže da vi djeci više ne možete dati slobodnu temu i očekivati da oni nešto napišu. Dakle, da motivacija mora biti, da mora biti poticano, dakle nema više onih slobodnih tema pa sad ti piši što se sjetiš i budi maštovit. Ovdje je zanimljivo vidjeti još koje su značajne razlike postignute. Primjerice, djevojčice su bile značajno bolje na testu jedne i druge kompetencije. Što se tiče brata i sestre, odnosno djece u obitelji, nema razlike. Što se tiče ocjene iz hrvatskog, tu je korelacija, naravno što imaju bolje rezultate, to je ocjena bolja. I što se tiče stava prema hrvatskom, to isto nije primjećena razlika. Ovo ću priskočiti, ovo je riječ o udžbenicima za drugi razred, ali evo to možda je za neku drugu priliku. Sad samo još vezano uz maštu stvaraonicu, ovo su neki prikazi, dakle djeca su dosta stvarala i likovno, ali i jezično nakon tih priča, pa je to bilo dosta zanimljivo da su u tom dijelu bili dosta kreativni, što mislim da je jako dobro. Ono što bih još samo rekla i privela kraju, mislim da u cijeloj priči možda i mi koji se bavimo znanstvenom perspektivom svega ovoga zaboravljamo na važnu ulogu roditelja u svemu tome. Fokusiramo se na učitelje, odgojitelje, profesore, ali su jako važni i roditelji. Zašto? Zato što roditelji danas strukturiraju slobodno vrijeme svoje djeci. I s kolegicom pedagogicom s fakulteta radila sam jedno istraživanje upravo o tome i pokazalo se da većina slobodnog vremena djeca, odnosno roditelji strukturiraju djeci tako da oni, uče strane jezike, bave se dramskim aktivnostima, pa sad imate puno škola lijepog čitanja, puno škola brzog čitanja, a sve to, ja vjerujem, izniknulo upravo iz te potrebe što recimo djeca imaju jako loše ocjene čitanja s razumijevanjem, pa roditelj misli ako ga uključimo u neku takvu školu, edukaciju, on će biti bolji. Ovdje su još prikazane što učitelji o svemu tome misle. Oni, dakle, vide da se djeca loše izražavaju, vide da djeca imaju siromašan rječnik, ali zapravo još uvijek se propituju kako tome doskočiti. I ja ću doći do kraja, ispričavam se ako sam koju minutu produžila. Što zaključiti? Ja mislim da zapravo ne treba stati s istraživanjima, treba vidjeti kamo sve ovo ide. Treba sve ove uloge možda rasvijetliti i jasnije vidjeti tko je za što možda, ajmo reći, i možda pod navodnicima zadužen, ali svakako je jako važno odabirati kvalitetne tekstove na temelju kojih će djeca zavoljeti čitanje, a onda posredno i neposredno učiti, odnosno usvajati i rječnik. Provoditi ovakve programe, mislim da je to isto jako vrijedno i da može tome sigurno doprinijeti, a ono o čemu kao znanstvena zajednica isto tako trebamo razmisliti, to su moguće strategije za poučavanje, odnosno poticanje rječnika. I ono što definitivno ne treba zaboraviti, odnosno treba cijelo vrijeme raditi, to je osvještavati javnost, odnosno ponajviše studente, a evo i učitelje, i nikako ne zaboraviti i roditelje. I puno hvala na slušanju. Hvala na izvrsnom predavanju. Ja otvaram prostor za pitanja vaša. Sigurno imali za raspravu.
i surađujemo i pratimo se dakle, u našem znanstvenom stručnom radu. Ja se ispričavam najprije na kašnjenju ovome ovdje dijelu u kojem ste navodili dakle, rezultate prvog, drugog i dijelu ovog trećeg istraživanja. Dakle, ja sam dakle, pokušao sa studentima na Zadarskom učiteljskom fakultetu krenuti, dakle, možda jednim drugačijim smjerom, dakle, krenuti od studenata prve godine studija. Ovo kad ste vi spomenuli važnost učitelja, uistinu, dakle, pokušavam vjerovati da je od krucijalnog značaja utjecaj učitelja, jer su učitelji uistinu modeli, učitelji su uistinu, dakle, barem tako bi trebalo gledati, jer što se događa sada, dakle, studenti prve godine, dakle, to je generacija rođena 2004-2005 godine i dakle, imali su na kolegiju iz fonologije kao jedan, prije samo kolegija, jedan kao kraći anonimni intervju o dakle, njihovom viđenju hrvatskog jezika. Ja sam mislio da će biti onako zanimljivih odgovora tu, to je njima nešto najstrašnije, to je njima nešto najgore, a došli su studirati na učiteljski studij i dakle onda na kraju sam otvorio raspravu, dakle 46 studenata je bilo, oni su rekli da pristup hrvatskom jeziku je takav, posebice u završnim razredima srednje škole, da ovo, iako su izabrali ovdje studij, ponajmanje je to bilo zbog ljubavi i želje baviti se hrvatskim jezikom. Ja mislim da bismo mi u tom dijelu trebali krenuti raspravljati jesmo li možda pogriješili s tom državnom maturom koja je stvorila veći broj neljubitelja hrvatskog jezika i samim time kasnije poučavatelja. Dakle, imamo takvu situaciju i na kroatistici, pa onda ne znam, u tom dijelu ja bih stvarno zahvalio kolegice na ovom ovdje dijelu, ali moje pitanje jest, jeste li imali uključene do sada, dakle, studente u ovome smislu promatranja ovladavanja i uopće pristupi jednoj od jezičnih vještina u vašem konkretnom slučaju čitanja? Jesam i baš zbog toga što smo primijetili da studenti nisu motivirani, odnosno da uopće ne čitaju, jer kad ih pitate što su zadnje čitali, kad mi kažu Zločin i kazna, ja znam da nisu ništa čitali i da je pitanje što su pročitali zadnje. I onda smo mi uveli, evo sad već 2 godine, po navodnicima uspješno, ja se nadam da je, takozvani književni klub. Dakle, jednom mjesečno se sastajemo i potičemo ih da čitaju. Pa smo imali u prvoj godini, smo čitali, to je bila ona još godina korone, samo hrvatsku suvremenu književnost. Kolegica Rimac-Jurinović i ja smo odabrale po svom nekom nahođenu. Onda smo prošle godine čitali Nobelovce i ove godine čitamo svašta, jer smo primijetili da su njihovi ukusi i naši ukusi prilično različiti. Odnosno da ste već malo dosta stari prema njima. Da. I da bi možda bilo dobro voditi računa da prema tome kako su oni nama davali povratne informacije za knjige koje smo mi birali, smo sad ove godine dosta to raspršili i nema nikakvog kriterija, ali smo primijetili da te kolegice baš, i one nam same kažu, znate, pa baš nam je netko trebao nas je potaknuti. I mislim, meni je to uvijek, hvala Josipe što si ovo rekao, ali meni je to kako ćeš ti nekoga, mislim, zapaliti vatru kod nekoga ako sam to ne imaš. To je veliki problem i ovo sad sa hrvatskim standardnim jezikom je zanimljivo iskustvo, dakle, to je jedna kao aktivnost gdje su oni trebali nacrtati čovjeka i staviti, povezati neke jezične pojmove, termine sa dijelovima tijela. I puno njih je u trbuh stavilo hrvatski standardni jezik, jer imaju muku od njega. I to je neka opet zanimljiv pokazatelj, jel? Ja ne znam uopće je li se to onda kasnije odražava u radu učitelja, u radu s drugim učenicima, ukoliko oni imaju, dakle ja sam ja redovito studentima moram kazati, zapamtite, kod mene je jezik je igralište, nije kavez, više nemojte ga gledati kao kavez, neka vam bude igralište, onda kad dođu do 5. godine osvijeste, dakle da uistinu su neopušteni u tom dijelu i uistinu mislim da dakle, razvoj svih ovih vještina kod učenika i kasnije kad dođu možda je uvjetovan time kakav je odnos uopće učitelja prema jeziku, generalno o poučavanju i stjecanju znanja jezika. I da se djeca jako teško izražavaju, evo i to je kroz ovo istraživanje, ja sam ih sve i usmeno ispitala i htjela sam osobno ih ispitati da osjetim baš
situaciju i to mi je nevjerojatno koliko zapravo njima treba da se oni izraze. Dakle, riječ je samo o tome da mi treba ispričati priču prema nizu slika. Dakle, baš mislim da ima puno posla na ovom području. Da. Mislim da je jedan od velikih problema u vezi s čitanjem to što, recimo, ja pratim učenike od 5. ove koje vi pustite, onda mi nastavljamo s njima. Problem u vezi s čitanjem generalno je povezan s nerazvijenom tehnikom čitanja do kraja. Mislim da to klince, djecu odvlači od knjige jer su nešto pročitali jednom, nisu to razumjeli i sad ja nisam dobar u tome. Ako čitam naglas ne čitam dobro, bolje da to onda i ne činim i to nije za mene. A drugi problem je to što ste i sami istaknuli u ovom izlaganju, to je što čitaju. Dakle, je li ono što čitaju i primjereno njihovoj dobi. Sa kolegicom jednom iz osnovne škole Tresak provodila sam istraživanje o čitateljskim interesima učenika viših razreda osnovne škole i ono što smo dobile je da učenici čitaju. Samo mi možda ne znamo što to oni čitaju i što vole čitati. Jer oni imaju interese u nekim sadržajima, neki vole ratove. To nije možda tema koja bi nam trebala biti jako zanimljiva, mislim vrijedna, ali dobro. On čita o ratovima, drugi vole šah, neki vole sport, neki vole modu. Svašta učenici vole, ali im ne damo priliku da čitaju ono što vole. Istina. Jer se to iz neke perspektive naše možda čini nevrijednim. Primjerice, djeca će uzeti knjigu o Modriću ili bilo kojem drugom, dječaci koji su još problematični u odnosu na djevojčice, će uzeti to pročitati jer to je vrlo pitko, to je njima zanimljivo, a da, iz ove naše perspektive to možda... A razumijevanje pročitanog možemo ispitivati i na Modriću, i na Bijelom jelenu, i na čudnovatim zgodama Šegrta. Mislim, Ivanu Brlić-Mažuranić učenici zaista rijetko napisali, sudionici ovog istraživanja. Dakle, jako rijetko navode kao neko djelo koje pamte rado iz djetinjstva, koje im je najdraže djelo, koje su čitali nedavno i svidjelo im se, tako da nema Ivane Brlić-Mažuranić. Mislim da je to sudbina i Mate Lovraka, to ne I ako mogu ja tu dodati, evo, hvala kolegici, ja bih se vezao uz to gdje sam ja uistinu na jednom tragu da bi možda uistinu trebalo pristupati, dakle, ovladavanju i uopće poučavanju svih vještina, vi ste konkretno govorili, odnosno ti, o ovom čitanju. Dakle, uistinu ja mislim da to moramo najprije osvijestiti da su to danas, za razliku od generacije prije 10, a možda čak i 5 godina, to su sve vizualni tipovi. Dakle, mi već govorimo o njima kao vizualnim tipovima. Ja mislim da možda ne bi bilo loše, to da sad mi pada na pamet, u tom smislu kakvi bi bili u smislu da na razini vizualizacije nečega se pokušaju izražavati u smislu čitanja slike. Jer ja mislim da uistinu kad se ispred njih stavi slika koja će biti pokretna, koju oni mogu prstom micati u ovome dijelu, da uistinu možemo li promatrati to čitanje slike u smislu ovoga čitanja grafema, odnosno čitanje teksta u tom dijelu. Da tu se dogodio taj nekakav možda preokret u odnosu na generacije ranije, jer evo, gledajući studente sada koji idu na praksu, dakle, vrlo su iznenađeni, dakle, šokirani su, čak oni nisu puno stariji od te djece, oni su, dakle, 4. 5. godina studija, kažu mi smo 10, 12, 15 godina stariji od njih, ali ta njihova razina komunikacije je uistinu van teksta, tekst ne postoji kao nešto preko čega se komunicira i pratili su čak rad učiteljica koje krenu s tekstom, dakle ovi studenti 5. godine, čak sam im dao i zadatak, nije bila kontrola učitelja, nego pristup, dakle motivacija učitelja. I rekli su nikako krenuti dobru motivaciju preko teksta, ali čim učiteljica upali prezentaciju, čim učiteljica da slikovni prikaz, automatski krene i u tom dijelu i motivacija u tom dijelu za čitanje, za kasnije razumijevanje. Tako da ne znam koliko
evo, ne znam, to možda vi imate više iskustava koji ste izravno nastavi, ili možda ta vizualizacija i slika, ovaj pokretni medij slike doprinio da su ove vještine sve postale periferne na tom dijelu. Da, valjalo bi to istražiti, da, ali zanimljivo. Ja bih dala jedan primjer da vam djeca u vrtiću često misle, kad dođu u školu, da je šegrt hlapić miš. Zato što je vizualno jače. I oni čitaju, djevojčica, dječak, čitaju oni, ali oni meni pričaju da su to miš i mišica. Dakle, crti. Točno, da, ja sam čula isto da taj, baš to. I jedan primjer iz 4. razreda, mislim da je bio 4. razred osnovne škole, prijateljica me nazvala da je dječak sve naučio iz prirode i društva i da se rasplakao, da ga je jako pohvalila, sam je riješio radnu bilježnicu, ne znam što sve ne, mama je došla s posla, jako ga je pohvalila, bila ponosna, dobit ćeš 5, sve si samo, on se tako rasplakao, rekao da će dobiti čistu jedinicu, da ništa ne razumije. Dakle, tekst je išao ovako: Fran Krsto Frankopan i Petar Zrinski pogubljeni su u bečkom Novom Mestu i tako dalje. Šta je ona rekla? Pa zašto? Ona nikog nije razumjela zašto on misli da će dobiti 1. Kad je on uspio doći do riječi, do daha, rekao je: mama, ja to ništa ne razumijem, zašto mi to učimo? Naravno, u stranoj državi, bez GPS-a, mobitela i ne znam čega, nisu imali ni aute, ni sve je on objasnio. Naravno da su se izgubili. Teško je. Pasi. Pogubljeni su u prirodi. U prirodi i društvu, mislim da je 3. ili 4. razred osnovne škole, ja ne znam čemu, u prvoj rečenici. Dijete je cijeli tekst koji je veliki obradilo, samostalno, riješilo radnu bilježnicu, sve sam, i onda se rasplakao jer ništa nije razumio. Pasi. Čemu? Odličan primjer. Evo još jedan. Imamo sad netko Da, evo ja po tradiciji postavljam uvijek pitanja kao laik koji lako dolazi izvana, znači jedan komentar i jedno pitanje. Znači komentar, znači imam dijete koje ide u 5. razred i ima prilične probleme s vidom, disleksija, sve okružena knjigama, soba prepuna knjiga po podu, knjige ispod kreveta, knjige na krevetu. Ali te šegrt hlapići, to je jako teško išlo. I naravno mrzi školu. A sad, zašto mrzi školu? 1. razred, vjetroelektrane, obnovljivi izvori energije, vrste energije itd. 2. razred, pranje ruku i, ne znam, higijena tijela. 5. razred, dobili smo jučer, moramo naučiti padeže, tih 7 padeža i pitanja do sutra. Ja kažem, Lara, tebi nakon škola neće trebati u životu, ja što ono što te treba, učiš engleski, imaš osobnu i ćeš dalje negdje. I to je tako, nažalost, od našeg vremena do sada. Svi znaju da nešto ne valja, ali se niko ne usudi išta promijeniti. Ja ne govorim tako, udžbenici, znači ona ima probleme sa vidom, ima naočale, doktoru, baš disleksiju, plava slova na svjetloj plavoj pozadini, tak sitnim fontom da ja ne mogu pročitati što tu piše, neki oblatić, neki nešto, pazi da nešto. Pravopisne greške u udžbeniku, izostavljene riječi, nekakvi citati koji uopće nemaju veze sa ostatkom, pomalo nekog teksta, tu rasu, koji redoslijedom pišu kroz taj tekst. Ja gledam, danas valjda svako može pisati udžbenik, nekad su to bile valjda neke stručne. To je znači moj komentar. Drugo pitanje za vas, jeste li čuli za Zagora Teneja? Jesam, mislim da da. Znači, on je bio lik iz stripa. Kad sam bio mali, to je bilo prije puno godina, još i ti to bio živ, dečki su imali 2 opcije. Znači, ili nogomet ili stripovi. Na televiziji je bilo nešto, neki ruski film, crno-bijeli, što gledat, mislim, bilo nešto bez veze. Bilo samo 2 kanala, nije bilo 6 Nickelodeona i YouTube-a, onoga. I mi smo morali čitati, mi smo morali sve te likove. I mislim, znači, u Novom Sadu su oni, u Gornjem Milanovcu, to su, znači, u sjevernoj Srbiji je Gornji Milanovac, a Novi Sad je, dakle, u Vojvodini. I mi smo isto imali sopstveni, samo nisu oni ništa sopstveni, oni su stalno isto borili protiv ovih onih, nije bilo tog rječnika, bilo su neki jednostavni rječnik, mi smo to čitali, nije bilo drugoga. Bilo je to ili igrat nogomet, na televiziji nogomet bio rijetko i tada nije bilo sad da zapalite televiziju i nogomet je uvijek neki nogomet, uvijek neki nogomet. Danas, i nije bilo Luka Modrića, danas imate Luku Modrića koji je za godinu dana zaradio više na svi profesori na osnovnoj školi zajedno, a vjerojatno i puno puta više. A ne znam da se baš zna nešto dobro izražavati. Stripova više nema, ja uopće ne znam da ovo postoje stripovi za djecu od 6, 7, 8 godina, 9 godina na kioscima.
ali zato na YouTube milion stvari, na televiziji on Nickelodeona 500, 1000 itd. I to je, jednostavno se razvijaju drugačije stvari. I na dugi rok sve ovo je okej, ali eto, mrzila je, znači, ja sam je to čitao, jer ne može čitati to kad nađem tu riječ, gleđaše, to gle, on jednostavno ne može u mozgu to, jer to nikad nije čula tu riječ u životu. O glođaku. Da, glođaku, da. Onda bi ja to njoj preveo, ali svejedno ona je uz to kao, ona bi zaspala uz to, jer to je tako zabavno da ono. Ali, prvo doktora Proktora, to ovako, zašto? Jer ima neki, jako tamo puno toga ne shvaća, radnja je malo, to je, dakle, Skandinavija i tako neke malo drugačije stvari. Ali dobro, ali to je bilo zabavno jer ima tih stvari. To nije ono da on je tamo, ne znam, ide sa svojom torbom i kuća na kojoj je zvijezda, nego ovo je prdi, mislim, to je djeci od 8 godina zabavno, a ovo je, tako da, sve je ovo okej, ali ja iskreno na neki drugi rok nisam baš optimističan. Ako on isto ovo pogubljeni. Pa jel te iko taj udžbenik pročitao, dao svom djetetu, dao 2-3 djece, jel ti razumiješ sve? Ne razumiješ. Cap nazad udžbenik izdavaču. Nema. Vezani uz to što vam oni dolaze s jako puno iskustava iz drugih medija prije nego što dođe do tog udžbenika. Ja mislim da je ipak ti podražaj koje su oni imali kroz odrastanje. Dakle, nije normalno da primjerice oni imaju čak televizijski program koji ima u sloganu samo zabava, dakle ja sam to preferencije učenika što dakle oni uistinu vole gledati na RTL 2 te serije koje kakve, teorije velikog praska, dakle ako ćemo znači gledati u tom smislu, teško da je savršen udžbenik nakon žive slike, pokretne slike, humora koji, dakle čak njih, dok gledaju te serije, čak znate i sami da njih to smijanje, režija je već odredila to smijanje, znate kako idu prijateljima da se počnu se smijati u pozadini, tako da vi, ja ne znam, evo kolegica radi, vi isto radite u školi, kako zainteresirati učenika, usmjeriti ga na udžbenik. Kao knjigu, udžbenik. Kao medij koji će biti privlačan i zanimljiv. Zatvori negdje bez ekrana neko vrijeme. Ja mislim da su ekrani dosta. Jer dođu stvarno sa puno iskustava, dakle neki od njih dolaze u prvi razred sa puno više iskustava nego što ih ima sam učitelj po pitanju drugih medijskih vrsta preko kojih primaju znanje. I samo ću vrlo kratko, da imamo još 2 pitanja, morat ćemo završiti. Što se ovoga tiče, mislim da je stvarno, i to svi znate, koji radite i s djecom i mislim i sa odraslima, jako se smanjuje taj raspon pažnje, sve mora biti kratko, brzo, odmah, inače mi je zanimljivo, hiperstimulacija svega. I mislim, ovo što ste spomenuli, kako jedna učiteljica rekla, ne ide više, pisanje na slobodnu temu više ne ide i sad što, to ćemo sad pustiti. Ja recimo nisam pobornik toga, da se mi potpuno prilagođavamo tim stvarima, jer onda ćemo stvarno, mislim, vidi se iz generacije u generaciju koliko toga gubimo. Antonija? Ma evo, ja imam jedno ovako možda općenitije metodološko pitanje. Tijekom uzorkovanja, dakle u vašim istraživanjima, dakle selekcije sudionika, jeste li razdvajali ovu djecu koja imaju jezični poremećaj? Jesam. Ovdje je konkretno jedno dijete inojezičar, nije jezični poremećaj, sva su djeca urednog jezičnog razvoja. U konkretno ovom zadnjem istraživanju, ali sam ovo dijete izdvojila i njezine rezultate nisam prikazala. Nisam. Ja nemam pitanje, samo sam sa vrijeme hvala na predavanju, isprika zbog kašnjenja, dok sam vas slušala javljanje u vrtiću i svo vrijeme sam vidjela po meni gdje su nam korijeni u vrtićima. I ja ću krenuti od onoga, jer meni je problem, ja sad držim pripremu, roditeljske sastanke, pripremu za školu i osnovna tema mi je pripovjedna sposobnost. A oni ne znaju pripovjedati, oni ne znaju pričati, ja barem ima tu pozadina i svega, samo ako se osvrnemo na njihove crtiće. To nisu više crtići koji se ponavljaju, to je bezbroj novog sadržaja, to je tisuće i oni osim toga nemaju fabulu, oni nemaju radnju, one imaju moći, oni se bore i to je sve. I oni su izgubljeni, oni ne znaju ni najpametnije dijete sa najboljom koncentracijom što rade jer imaju moć. I sad pa šta imaju? Pa i totalno su izgubljeni dok smo mi prije imali crtić koji se svako 3 tjedna ponavljao,
A učimo svi ponavljanjem. Sami ste dali primjer sa riječ. Mi smo njima uskratili tu mogućnost. A istovremeno im dajemo mnoštvo vizualnog i ja sam ne bi složila s vama da bi im ta vizualna slika dala podržaj jer vi ste radili temeljem vizualnog predloška, to im je dapače još puno teže. Mi ih imamo u testu i tu se tek totalno izgube. Ne, mislio sam na pokretni vizualni sadržaj, na pokretni, ne na ovaj statični. Da, ja ne znam, ali ja bi se ponovo vratila na misaonom i prepričavanju usmenom i pričanju. Prosto što se sad samo skačem, tu moramo samo gledati razliku je li nešto vizualno kao vizualna podrška pa podupire i podržava ovaj dio zapravo jezičnog, odnosno tekstualnog pisanog procesa ili se sve samo je sve samo isključivo vizualizirano. Dakle, to su nam dvije ipak različite stvari koje na različit način utječu na različite procese. Istina, da. Ja bih se možda samo vratila na ovu koncentraciju, a koju ste spomenuli. Mislim da su na FER-u izračunali da djeca za 10 godina će imati koncentraciju 40 sekundi. I to baš zahvaljujući svemu ovo što smo govorili. Mislim, to je nekako pitanje, ali mislim, to strašno plaši, ali da. I mislim da sam htjela još nešto reći apropo stripova, da još uvijek ima dobrih stripova koje djeca rado čitaju. Primjer je Durica, koja je vjerojatno svima poznata, ali ima i drugih koji su još uvijek rado čitanje, osobito vjerojatno kod dječaka. Još sam nešto htjela. Gregor Dnevnik. Tako, Gregor Dnevnik, Čolopas, to je isto nešto što je jako. Da. Samo što se tiče koncentracije, bila sam na jednoj konferenciji i kad i vama ode malo pažnje, gledala sam koliko puta bila je skupina mlađih, studenti koji su morali doći na konferenciju, koliko puta uzimaju mobitel. Znači, odlože ga i sad nešto slušaju, koliko puta posežu. Bilo je manje od minute bio razmak. Svako posezanje je ispod minute. Dakle, meni to, zaprepastalo u biti. Morat ćemo završiti. Hvala. Ja zahvaljujem od srca svima i hvala. Inače, teme vaš ekrana će biti dosta nakon